Dobar dan, ja sam Matej Kosor i sada vam želim objasniti jedno važno svojstvo vektorskog množenja. Ranije smo vidjeli formulu za računanje vektorskog umnožka i vidjeli smo da vektorski umnožak možemo računati samo s vektorima u tri dimenzije. Vektorski umnožak ima jedno važno svojstvo, a to je da je rezultat vektorskog umnožka uvijek okomit na vektore koje smo vektorski množili. Dakle, ako imamo vektore a i b kao na ovoj slici, vektorski umnožak a puta b biti će okomit na polazna dva vektora. Formula za vektorsko množenje je e, glasila ovako. Ako je prvi vektor x1, y1, z1, a drugi x2, y2, z2, onda smo u rezultatu imali vektor u tri dimenzije e, sa ovako jednom malo kompliciranom formulom, a ja sam vam u drugom videu objasnio kako ćete lakše izračunati, odnosno zapamtiti ovu formulu. I e sad vrlo je lako provjeriti. Dakle, uzmemo ovaj plavi vektor, nazovimo ga a, i rezultat vektorskog množenja, plavog i crvenog vektora, i skalarno pomnožimo ta dva vektora. Treba malo računanja, ali sve će nam se pokratiti u tom izrazu i dobit ćemo rezultat nula. Isto tako, ako uzmemo drugi od dva vektora koja smo vektorski množili, ovaj crveni, i pomnožimo ga sa vektorskim umnoškom, u rezultatu opet će se pokratiti svi pribrojnici i rezultat će biti nula. Ovo svojstvo se može jako dobro vizualizirati uz pomoć desne ruke. Ako nam kaže prst pokazuje u smjeru vektora A, a srednjak u smjeru vektora B, tada palac desne ruke pokazuje u smjeru vektorskog umnoška a puta b. Primijetite, postoje dvije okomice na a puta b. Ova u smjeru palca desne ruke i suprotna koja bi odgovarala palcu lijeve ruke. U inženjerstvu, gotovo u svim primjerama koristi se e, vrlo često ovo pravilo desne ruke. Na neki način, e, Dvije vektorske veličine daju rezultat opet u vektorskoj veličini koja ima ovaj smjer koji odgovara desnoj ruci. Ovo pravilo desne ruke sreće se na vrlo mnogo mjesta, na neki način ovaj naš svemir u kojem djelujemo vrlo često se zakoni fizikalni povode upravo po ovom pravilu desne ruke. Zašto je to tako? To nije jasno, međutim jasno je da ovaj vektorski umnožak ovakav kako je zadan se jako dobro može upotrijebiti u mnogim inženjerskim fizikalnim primjenama. Ja ću vam sad pokazati na primjeru da doista ako uzmemo dva vektora, evo ovdje sam uzao vektore v1 i v2, ranije sam uvidao izračunao njihov vektorski umnožak, u ovom slučaju to ispada 7, 0, minus 7. Sad ću izračunati kut između vektora v1 i ovog vektorskog umnožka, a zatim kut između vektora v2 i ovog vektorskog umnoška. Kao što smo gore vidjeli, rezultat mora ispasti 90 stupnje, odnosno pi pola, taj kut. Kao prvo, formula za kut je preko arkus kosinusa i tu formulu smo vidjeli u drugom videom materijalu koja je dostupna klikom na napomenu. Dakle, računamo ovaj arkus kosinus u brojniku skalarnom množim, dva vektora, a u nazivniku stavljam norme tih vektora. Skalarni umnožak v1 i v1 vektorski sa v2 ispadne 0, onda imam tu u brojniku 0, razlomak sa brojnikom 0 je 0 i preostajem izraz arcus kosinus od nula. svi znamo to je 90 stupnja. Slično, možemo provjeriti da je kut između v2 i ovog vektorskog umnožka također 90 stupnja. Kad napravimo skalarni umnožak između vektora v2 i rezultata vektorskog množenja, taj skalarni umnožak je nula, pa opet u razlomku koji, na koji djeluje arkus kosinus stoji nula, arkus kosinus od nula je 90 stupnja. Kako možemo iskoristiti ovaj vektorski umnožak? Pa kad god treba naći nekakvu okomicu u trodimenzionalnom prostoru, Vektorski umnožak je prava stvar za iskoristiti. Pogledajmo ovaj primjer. Sada ne su mi tri točke, ja sam ovdje skicirao nekako kako stoje u prostoru te tri točke. I sa te tri točke, A, B i C, danas su dva pravca, A, B i B, C. Ja sam ih ovdje skicirao zelenom. Zajednička točka na dva pravca je očigledno B. Također sam označio i vektore. V1 koji odgovara usmjerenoj dužini od A do B i V2 koji odgovara usmjerenoj dužini od B do C. Ovdje sam ih izračunao i ti vektori su mi vektori smjera na ova dva pravca. e sad u primjeru se traži da pronađemo točku na pravcu koji je okomit na pravac AB i na pravac BC. A također taj pravac mora prolaziti točkom B. Ja ću postupiti na sljedeći način. Pronaći ću okomicu na pravce V1 i V2, a to se dobije preko vektorskog množenja. Pogledajte, znači na skici ću naznačiti, ovako nekako bi stajala okomica koja odgovara rezultatu vektorskog množenja V1 puta V2.